Veliki pozdrav moji dragi gledatelji. Moje ime je Mario i dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi preporučiti, biti će po meni tri najbolja esencijalna ulja koji će pomoći vama svima koji imate problema sa kašljem. Kašalj kao takav kod nekih osoba može biti onoga akutnog tipa kad dobije nekakvu virusnu bakterijsku infekciju, dakle gornjih dišnih puteva, pa imate problema sa kašljem, a s druge strane određeni broj osoba imaju problema sa nečim što se naziva kronični kašalj koji traje duže vremena, čak nekoliko tjedana, nekoliko mjeseci. I svima vama je uvijek preporučljivo na što je moguće prirodnije načine pomoći vašemu kašlju, a eto, hvala Bogu, u prirodi uvijek postoje određene vrste preparata koje se mogu koristiti. Evo i danas ću vam reći, dakle, tri najbolja esencijalna ulja koje možete koristiti na dnevnoj bazi, koji će vam na potpuno prirodan način pomoći rješavati vaše tegobe. Sva ova ulja imaju antivirusna svojstva, imaju antibakterijska svojstva, pomažu vam u iskašljavanju na potpuno prirodan način. I ono, apsolutno prvo ulje što ću vam danas preporučiti, vam je definitivno ulje eukaliptusa. Eukaliptus je izvrsno esencijalno ulje protiv kašlja jer djeluje kao ekspektorans, pomaže vašem tijelu da očisti mikroorganizme i toksine od kojih vam je jednostavno problem. Ono što je jako dobro za sam eukaliptus, dakle, on ima mogućnost da proširuje vaše, dakle, krvne žile i omogućuje apsolutno bolji protok krvi i dolazi puno više kisika u vaša pluća, što može biti itekako korisno za sve vas koji imate problema sa učestalim i možda dugotrajnim kašljem. Sva ova esencijalna ulja koja ću vam ja danas preporučiti, dakle, rekli smo, imaju svoja blagotvorna djelovanja. Što je moguće da uzmete kvalitetnija ulja, uzmite, oni se mogu koristiti najčešće u onim difuzorima kada se rasprše, dakle, u onu sitnu maglicu, dakle, tokom dana, mogu se neki čak i lokalno nanositi na prsa, možda na sljepočnice i slično. I na kraju krajeva vi morate razmišljati o tome, kada danas recimo sad govorimo o samome eukaliptusu, da on isto ima jako dobro antibakterijsko, antivirusno i čak i antigljivično djelovanje na vaše tijelo i na vaš organizam. Dakle, kašalj, preporuka protiv kašalja je definitivno broj 1 ulje eukaliptusa. Ulje broj 2 koje ću vam preporučiti vam je pepermint. Pepermint jer je ulje paprene metvice vrhunsko je esencijalno ulje za poboljšanje situacija sa sinusima i kašljama jer sadrži mentol, a ima ona svoja antivirusna i antimikrobna svojstva. Rekli smo, ključ kod ovih esencijalnih ulja je upravo da djeluje protiv tih infekcija. Oni smo rekli smo najčešće budu virusne, bakterijske, a ova ulje paprene metvice ili pepermint itekako ima onu mogućnost rashladnog uređaja, dakle, osjećaja ili zapravo učinka na vaše tijelo i na vaš organizam. On je u stanju poboljšati, dakle, protok, dakle, zraka i kroz nosnice i naravno kroz vaš dišni sustav, i on je čak u stanju poboljšati, dakle, ono nadraženje grla zbog kojih na kraju krajeva dobivate onaj suhi kašalj. Ukoliko imate, dakle, mogućnost, ulje peperminta vam je ulje broj 2 koje vam je ekstremno preporučljivo, i ulje broj 3 koje ću vam danas preporučiti vam je ulje ružmarina. Ulje ružmarina opuštajuće djeluje na glatke mišiće dušnika, što pomaže u oblažavanju kašlja. On itekako, dakle, ima mogućnost, dakle, poboljšati upravo sve one vaše simptome u smislu tegoba vezanih za gornje dišne puteve. Studije definitivno ukazuju da je ulje ružmarina jedna od tih najboljih situacija vezanih za sami kašalj i probleme sa gornjim dišnim putevima. Ono što možemo reći, da biste koristili ovo esencijalno ulje, možete ga staviti 5 kapi u nekakvu difuzor ili ga kombinirate 2 kapi s pola žličice kokosovog ulja i utrljajte ga recimo u sama prsa. Dakle, uvijek imate onu opciju kada možete ta eterična ulja recimo pomiješati sa kokosovim uljem u jednom omjeru, rekli smo, 2 kapi u jednu žličicu, dakle, kokosovog ulja.
Malo se to lijepo promiješa, možete natrljati na prsa i slično. Dakle, moramo dakle, voditi isto tako računa, to vam moram napomenuti za kraj. Za djecu manju vjerojatno od 3-4-5 godina ova esencijalna ulja neće biti preporučljiva, ali za odrasle osobe i stariju djecu vjerojatno neće biti problema. Međutim, uvijek morate malo isprobati ukoliko želite ta ulja koristiti dakle, negdje na koži. Rekli smo uvijek je preporučljivo da ih pomiješate sa kokosovim uljem ili sličnim uljima. Stavite malu kapljicu dvije i vidite da li će vaša koža u potpunosti normalno reagirati. Velika većina osoba hoće, međutim ukoliko primijetite da imate nekakvu alergijsku reakciju ili nešto, normalno da ne, naravno nećete koristiti. Međutim, za kraj, dakle, definitivno dakle, ulje eukaliptusa, ulje paprene metlice i ulje ružmarina će vama pomoći u simptomima, problema sa vašim kašljem i sa dakle, infekcijama gornjih dišnih puteva. Svi moji dragi pratitelji preko društvenih mreža, ukoliko vam se sviđaju moji video zapisi, a ja ih radim svaki dan samo za vas i zapravo želim potpuno promicati potpuno zdravi način života, pretplatite se ovdje dole na moj kanal, što nas ima više, više će ove tematske jedinice, ja mislim, koje su jako bitne za velike broje osoba doći do drugih ljudi. I isto tako, ukoliko znate bolesne ljude ili ljudi su u potrebi, imate na mome kanalu preko 1000 video zapisa raznih tematskih jedinica, dijelite zdravlje, ja mislim, najbitnije za generalno za ljudski život. Hvala lijepo što me pratite. Do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav. I prije nego što odete, ja ovdje osobno u Aura centru preko 22 godine sa najmodernijim svjetskim metodama svake godine izliječim tisuće i tisuće pacijenata od bolesti kralježnice. I ukoliko ste vi jedan od tih koji imate trenutno sada nekakvu tegobu ili bolest vezanu u samu kralježnicu i želite si dati šansu za kompletno brzo liječenje vaših tegoba, kontaktirajte naš Aura centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj. Kontaktirajte naš Aura centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu ili posjetite internetsku stranicu te saznajte puno više o ordinaciji i na kraju krajeva dogovorite termin, dođite kod mene u centar i ja ću se potruditi izliječiti vaša oboljenja.